tijekom cijelog predavanja. Hvala ti Isuse. Tako da se može odvijati nesmetan protok riječi Božje. I da oni koji je primaju u srce kao riječ Božju, što ona jest, a ne kao riječ ljudsku, mogu biti blagoslovljene na licu mjesta po prvim Solunjanima 2.13. Jer ako je riječ Božja, hvala tebi Isuse, ja govorim kao da govorim riječi Božje, po 1. Petrovoj 4.11, onda je ta riječ živa i djelotvorna. Po Hebrejima 4.12. Volimo te Isuse. Ako se ne susretne sa otporom na vašoj strani, kad vam Isus kroz ovaj nauk pokuca na vrata srca i pozove vas da mu otvorite, ne bi li ušao i sjedinio se s vama po duhu svome kroz ljubavi, tako vas preblagoslovio po Otkrovenju 3.20. Volimo te Isuse. Stoga, kao što je više puta bilo rečeno, kad dolazite, vi dolazite kao da dolazite pred njega. Točno kao u Kornelijevoj kući, u dijelima 10. poglavlje, stih 33, gdje su oni neznaborci, po anđelu, hvala te Isuse, upućeni, poslušni, pozvali Petra koji je došao i to u ime Isusova, a oni su stali pred njega. To je doista izvanredna novozavjetna situacija i oslikava položaj i onoga koji govori i onoga koji sluša, kako smo i jučer rekli. I jedan i drugi moraju biti uključeni, pomisno predani Duhu Svetome, da kroz jednog teče, a u drugog utječe, i da su blagoslovljeni oboje u ime Isusova. I onda su oni neznaborci stali pred Petra i rekli su, izvanredna rečenica, dijela 10.33, evo nas, stojimo pred Bogom, zamisli. Ovo jedva da itko razumije, ali evo dali smo si truda, hvala ti Isuse, 12 dana u Skoplju i objašnjavali. I nećemo tu stati, duh me tu nije stao i ponovit ćemo seminar, hvala tebi Isuse. Evo nas stojimo pred Bogom, Petar, da čujemo sve što ti je gospodar, to je Isus Krist, zapovjedio da nam kažeš. E tako trebate dolaziti. Pa čak i ako onda riječ koja iz mene izlazi ne bude živa, s tim stavom u poniznosti, a danas ćemo opet imati uputu kako se treba poniziti i kako zatražiti od njega da riječ koju primaš bude čista istina i da te preblagoslovi i da te ta istina povede stazom koja vodi u život, jer to ne može ni jedna druga istina nego čista. Ona put pokazuje jasno, jedini put koji vodi u život, po Ivanu 14.6 i 8.12. Amen. Stoga, kad dolazite, dolazite u molitvenom duhu svjesnosti da stanete pred njega i da ćete čuti riječ o kojoj ovisi vaš život. Hvala tebi Isus, jer bez obzira, i to smo objasnili u Skoplju, na seminaru, duh oživljava slovo koje čujete, inače ostaje mrtvo. S te strane gledan, drugim Korinčanima 3.6 kaže, slovo ubija, duh oživljava. Samo duh oživljava slovo koje čujete, inače vam je mrtvo i od njega nema nikakve koriste. Tako da ono što čujete, bez obzira koliko jasno bilo objašnjeno, i o tome smo govorili, vama u srcu ne bude riječ, slovo, nego glas. I da ga vaša duša prepozna i da se raduje glasu pastira i da ga slijedi do očinske kuće ili nebeskog ovčinjaka. Do tamo vodi samo jedan put, da kliknete, da duša klikće radosno, da se ne može sadržati kako ste čuli jučer i prekjuče svjedočanstvo. E onda ste otvorili srce i onda čujete srcem. Hvala tebi Isuse, evo ja sam baš dobio danas jedno svjedočanstvo na temu da vidite kako to može biti. Takvih svjedočanstava primam stalno, ima ih sve više, bit će ih još više sa svih strana i svih vjeroispovijesti, jer smo naučili, nije teško shvatiti da
Isus traži srce, a ne vanjsku formu. I volimo te Isuse da u svim crkvama ili zajednicama ima oni čije je srce pravo pred njime, bez obzira na kojem su stupnju zrelosti. Jer vi znate da i oni koji su dobri pred njime ili pravedni pred njime, ili ti ga koji su u njegovim očima ispravni, ili ti ga dobra zemlja, kako hoćete, mogu biti na različite razine, 30-orostruk, 60-orostruk i 100-struk. A ja vjerujem da možeš biti recimo i 72-orostruk. Jel' tako? Hvala te Isuse. Ja sam krenula na putovanje. Slušajte ovo. I želim uspješno doći do kraja putovanja. A ja je shvatila je. Većina nisu shvatili kad Isus kaže idete za mnom, da nije mislio korak dva do kraja. Ali ni ne znaju koji je kraj, pa ih ni ne zanima ta rečenica. Mi na svjetlu čiste istine znamo točno koji je kraj. I ako ga vi još niste shvatili, volimo te Isusa i ispravite to. Morate znati koji je cilj. Gdje Isus vodi svoje ovce? Jel' tako? I kad se spomene očinska kuća, i to morate razumjeti. To nije dovoljno čut. I kad se spomene dijete Božje, ni to nije dovoljno. Morate shvatiti što točno znači. Stoga nemojte to propustiti, imate veliku prednost da vam to može biti ovako jasno objašnjeno. Na drugim mjestima to ne znaju, da znate točno koji je cilj. I u odnosu na cilj, koliko je vaša udaljenost od cilja ili odmak od kvalitete koju moramo postići da bi stigli do cilja. Volimo te Isusa, ali evo shvatila je, ja sam krenula na putovanje i želim otvara srce. Ja želim i ja isto. Želim uspješno doći do kraja putovanja. Svaki dan sve bolje i bolje napredovati, a ne stagnirati. To mi je cilj, ne želim ga ispuštati iz vida, ni po koju cijenu, jer znam što me čeka na kraju putovanja. Nešto veličanstveno. A volimo te Isus. Nešto veličanstveno koje vrijedi svakog truda, a to se putovanje zove ljubav. I to ne, ali nastavlja uskličnike, ono kao ne bi morala, ali sigurno ju dobro voza. Hvala ti Isuse, znači, a to se putovanje zove ljubav, pa onda uskličnici, pa onda oca moga, pa onda uskličnici. Zar to nije predivno? Sasvim izvjesno jest. Hvala tebi Isuse. Evo i to piše. Hvala ti Isuse što sam pronašla put do svoga pastira koji mi je ispunio srce i dušu. To znači da se nahranila. Volimo te Isuse. Kad nađeš doista svog pastira, doista, onda važi što piše u Otkrovenju 7:17, jer onda te on hrani, jer jaganjac. Volimo te Isuse, jaganjac je božansko, ljudsko, proslavljeno nakon križa Isusa Krista, u kojem je Otac naš svemogući Bog, nebeski Otac, u svoj punini za nas prisutan vidljivo i u tom obliku za nas vlada nebom i zemljom. To je jaganjac. To je jaganjac, nikakav jaganjac. Volimo te Isuse, jer to je bilo zaklano i žrtvovano i ukopano i uskrsnuto i proslavljeno. I to je jedno sa Kristovom dušom, a ona jedno sa Otcem. I od tad nadalje je Otac vidljiv u Isusu. I tko vidi Isusa u tom ljudskom, vidi Oca. Ivan 14:9, volimo te Isuse, tko vidi mene, vidi Oca. I u njemu je, u njemu, ne pored njega, Otac nebeski, sva ljubav i mudrost i sila za nas dostupni u svoj punine. Kološanima 1:19 i 2:9, i nigdje drugdje ih nećeš dobiti. I zato je on vrata. To su vrata. To ako ne priznaš i to ako ne slušaš i ne slijediš, drugog puta do oca nema. A oni to odbijaju. Tko nema sina, nema ni oca. 1 Ivanova 2.13. Hvala ti se 2.23. Hvala ti se, tko nema oca, nema ni sina. Tko ima sina, ima oca. 1 Ivanova 2.23. Volimo te Isuse, pa kaže, slušaj.
Znači, pazi, hvala ti Isuse što sam pronašla put do svoga pastira koji mi je ispunio srce i dušu. Pazi, slušaj, jer jaganjac koji je nasred prijestolja past će ih. To znači hranet, misli se na duševnu hranu. Kad se duša nahrani, a duša je volja i razumijevanje, onda je razumijevanje puno svjetla i sve razumije, a srce puno snage, ljubavi i živi istinsku ljubav, onda je duša nahranjena. Onda u sebe primila onoga koji je jedini može nahraniti. Oca po Isusu Kristu, koji u Kristu prebiva u našoj duši. Kolosanima 1.27, Krist u nama nada slave. Pazi, jer jaganjac koji je nasred prijestolja, Otkrovenje 7.17, pas će ih i vodit će ih na izvore žive vode. Čista istina. Na izvor žive vode. Odakle izvire najčišća božanska istina. I Bog će otrt svaku suzu s njihovih očiju. E, u tom stanju nema više borbe, jer si pun duha i nadvladao si, i onda je radost, nema suze. Nije li to veličanstveno stanje? Vidi, to je na kraju putovanja. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse što mi znamo i koji je put i što je na kraju puta. Hvala ti Isuse. Pa onda kaže, ponavljam, hvala ti Isuse što sam pronašla put do svoga pastira koji mi je ispunio srce i dušu. To ste vi, dragi Lorenz, i vaš nauk prepun ljubavi i čiste božanske istine. Još jednom, veliko hvala i veliki zagrljaj u Isusu. E vidi, tako trebaš stati pred ovaj nauk. E onda, onda kad primaš riječ, ovo je baš važno, o tome smo govorili dva dana. Nema Isusa koji će vam govoriti, to je 1% direktna objava. 1%, drugi nisu na tom stupnju. Mora biti ljudska, mora biti ljudska pojava, ljudski glas. Ali taj glas mora biti po duhu Kristovom. Hvala ti se koji prebiva u sluzi i govori kroz njega. O čemu zadnji dan seminara u Skoplju, već dva dana. Drugog glasa nećete čuti, ne može direktno, zvučno danas o tome silnije govoriti, jer bi vas prisilio, to bi vas osudilo. Mora ostaviti prostora za dvojbu. Hvala ti Isuse, tako da se vaš volja aktivira zbog čega živite na zemlji. Inače svrha ne bi bila ispunjena ako se on glasno, gromkim glasom, nedvojbeno objavi, dokaže božanstvenost ove riječi. To bi vas osudilo i uništilo duhovno i ne bi bilo napretka. Zato govori kroz ljudska usta. I zato ponavljam, 1 Solunjanima 2.13, Pavle se iznimno raduje što riječ koju su čuli od njih slugo, hvala tebi Isuse, nisu primili ili čuli kao riječ ljudsku. A od koga su je čuli? Pa od njih. Pa, zar nije ljudska? Ne, nije. Nego riječ Božju, što jest. E onda ona djeluje u onima koji vjeruju. Volimo te Isuse. Isuse, hvala te. Isuse, hvala tebi na ovoj prilici da mi stavimo svjetlo tvoje ljubavi visoko na svjećnjak, da svijetli svima u kući. O Isuse, hvala te na ovoj beskrajnoj milosti da ti nama govoriš otvoreno u ovim objavama čiste istine. I onda po duhu svome u onima koji te istinski ljube i vrše tvoje zapovjedi, jer njima se ti objavljaš u srcu. Po Ivanu 14.21. Hvala tebi Isuse što mi možemo biti dionice te milosti. To je doista najveća milost. O Isuse, sudjelovat u tvom velikom planu i činu spasenja izgubljeni duša. Doista veće radosti od te nema nego biti istinski radnik u vinogradu Gospodnjem. O, hvala tebi Isuse, i neka ovo bude poziv za sve da se podignu istinski radnici u svim crkvama koji žude tebe jedinoga i koji na taj način od tebe mogu primiti istinu koju onda stavlja na svjećnjak da svijetli svima. Jer ne može drugačije kad je istina zapaljena u srcu, u njezinoj prirodi, da ide na svjećnjak i da, i da svjedoči o tvojoj ljubavi. Volimo te Isuse i hvala te. Po Mateju 5.15, amen. Neka svaka riječ večeras bude puna sile duha i to svemoguće Gospoda, da ruši pred sobom sve Bogu protivno na našoj strani, onu oholost i mudrovanju ljudima koji su posljedica pada. I hvala tebi Isuse da se sve u nama
u volji i razumijevanju dovede do pokornosti tebe Isuse, jer jedino tako upravljani od strane tebe, mi možemo od tebe kao mudrosti Božje, mi možemo na ovom našem zemaljskom hodočašću doći do kraja putovanja. I hvala tebi Isuse, točno tako će biti kod svih koji su voljni. Amen. Po drugim Korinčanima 10:4-5, neka svaka riječ isto tako bude svjetlo, da osvjetljuje tamu u duši, da iscijeli oči duše koje nisu zdrave, po Mateju 6:22-23, da ono što je u dušama zbog toga tama postane svjetlo, i da unutar duše duša spozna sebe i tebe i božanski red i svoj odmak. I hvala tebe Isuse, da onda riječ bude puna snage i to božanske ljubavi, da toj duši koja je spoznala, koja je u svjetlu, da snagu u volji koja je oslabljena, da može živjeti u skladu sa spoznatim i objavljenim. Jer tek vršitelji riječe, ne samo slušatelji, tek vršitelji mogu biti blagoslovljeni u onome što čine, jer oni se tek mijenjaju, oni tek napreduju k cilju. O Isuse, hodat na svjetlu istine je živjet na svjetlu istine, je živjet u ljubavi koju istina objavljuje. I hvala tebi Isuse, tako i hoće biti, riječ hoće biti silna, razarajuća za sve sotonsko u onima koji slušaju. Biće svjetlo koje osvjetljuje i ozdravlja oči, i bit će snaga da snaži oslabljenu volju, da može biti vršitelj, istinski vršitelj onoga što je spoznato na svjetlo istine. Volimo te Isuse, i tebi neka bude sva hvala i slava i čast sad i za vijeke vjekova. Amen. Volimo te Isuse. Dakle, Ivan 10. poglavlje, poredba o dobrom pastiru. To je druga poredba. Meni je danas to došlo dok sam prebivao u temi, to vam prije nisam rekao. Mi smo krenuli sa poredbom o pastiru, sjećate se, i to prema stihovima iz Luke 15:1-7 i iz Mateja 18:11-14. I onda smo naglasili, ja sam rekao kako je to meni bilo objavljeno, da u toj slici o dobrom pastiru on želi pokazati opseg, kao i karakter ili kvalitetu njegove ljubavi prema nama, njegovoj izgubljenoj djeci ili onima koji su zastranili vlastitom voljom, ne žive u ljubavi ili žive van božanskog reda, na putu su propasti. To je slika koja pokazuje očevu ljubav. Ali slika koju smo juče izdvojili iz Ivana 10. poglavlje, prvih 16 stihova, pogotovo prvih 5 stihova, jer on konkretno kaže, vidi što kaže, volimo te Isusa. Isus im kaza tu poredbu, pazi ovo, ali oni ne razumiješe što im je time htio kazat. To znači da je to poredba, ali u ovoj poredbi nije riječ o ljubavi. Ovo je druga poredba, ovo je druga tema, podtema. U ovoj poredbi je riječ o istine. A naučili smo i spomenuli smo više puta do sad kako on, ljubav, ide u potragu za izgubljenom ovcom, jer to je slika. On ide kroz riječ, on ih poziva i mami, on objašnjava i upozorava, on nudi kroz riječ. Volimo te Isuse. I u ovoj poredbi, sad ćemo je ponovo pročitati, govori o istini. Ovdje ne govori o ljubavi, govori o istini, tom nauku koji vodi nazad k ocu i onima koji su protivnikove sluge, koji čine sve, hvala tebi Isuse, da primame ljude na ceste koje odvode od cilja, na široku stazu koja vodi u propast. A duhovno gledano, to su neistine koje uništavaju duhovni život. Pa onda da s ovim na pameti čujemo Isusove riječi. Volimo te Isuse. Načeli smo drugu po temu. Moje ovce poznaju moj glas. Hvala tebi Isuse. Ja sam mislio, znate, kad sam dobio srcu da održim seminar na temu dobar pastir, da ovo tema, ali nije, vidi, eto, hvala tebi Isuse, ipak je bila druga glavna tema. Ja ću stoga naglasiti razliku čak i u ovome. Čak i u ovome. Volimo te Isuse. Dakle, čitamo iz ratne verzije knjižice broj 75 koja je u pripremi o dobrom pastiru. Čitam iz Meyerhofera. Ovdje imam cijelog Ivana da bi ponovo naglasio što je Krist objavio u peru Meyerhofera, o čemu je cijelo poglavlje, pa ćemo otud krenut. Kaže on ovako, danas nećemo čitati svih 16 stihova.
Čitat ćemo samo prvi 5 stihova. Pazi. Kaže uistinu, mogu ja odavde čitati, ali neću. Uistinu, uistinu, dva puta uistinu. Amin, amin. Sama istina svjedoči da je ovo najvažnija istina. To je kad ponavlja. Ovo je od iznimne važnosti kad ponovi. Amin, amin. Sama istina svjedoči da je ovo najvažnija istina, stoga dobro pazite da bi shvatili. Iz čega sam ja zaključio da nam valja dobro paziti da bi shvatili, jer da nam život ovisi o tome. Volimo te Isuse, pa onda dobro pazite da bi shvatili. Jer Isus je rekao, evo hvala ti Isuse, već smo rekli, tu im usporedbu kaza Isus, ali oni ne razumiješe što im htjede time kaza. To je 6. stih. No, gledamo prvih 5 stihova. Dakle, uistinu, uistinu, kaže vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je razbojnik. Ali onaj tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On svoje ovce imenom zove pa ih izvodi. I ovo je ključni stih, njega cijelo vrijeme citiramo, to je 4. stih. A kad svoje izvede, pred njima ide, ovce idu za njim, evo ga, jer poznaju njegov glas. Moje ovce poznaju moj glas. Iz čega možemo jasno vidjeti da oni koji ne poznaju njegov glas, o čemu smo jučer govorili, nisu njegove ovce. A to je za ne njegove ovce iznimno opasna situacija. Jer to znači da su one duše time što nisu njegove ovce u vlasti onoga kojega 10. stih naziva lopov, koji je došao ubest, koji je došao ukrast, koji je došao ubit i uništit duhovni život. Ja hoću da razumijete da se ovdje radi o istini i neistini, i ko što smo više puta ponavljali i nastavit ćemo ponavljati, jer ljudi toga nisu svjesni. Borba za duše se vodi sa istinom protiv neistine, ili od neistine prema istini od strane đavla. On je ubojica našeg duševnog života kroz laži neistine koji su njegova, po Ivanu 8.44. Dakle, ovo potpuno izmiče ljudima, oni nisu svjesni opasnosti ovoga i zato propadaju, jer im u srcu nema žudnje za istinom, jer ne znaju njezinu vrijednost. Jer da znaju njezinu jedinstvenu vrijednost, oni bi je žudjeli svim srcem. I onda, danas ćemo naučiti opet kako se moli za istinu, bi je i primile. Jer onaj koji je rekao molite i primit ćete, da ga istinski mole, bi i primile. Onaj koji je rekao tražite i naći ćete, da istinski traže bi našli. Onaj koji je rekao tko kuca otvorit će mu se, da doista kucaju, otvorilo bi im se, jer kaže, to je Matej 7.7, jer kaže u Mateju 7.8, svaki koji moli prima, svaki koji traži nalazi i svakome tko kuca otvara se. Na tom mjestu glagole na grčkom, ovo je proširena verzija, impliciraju sljedeće. Impliciraju, tako proširena prevodi. Tko moli i nastavlja molit. Tko kuca i nastavlja kucat. Tko traži i nastavlja tražit. A ne samo malo kao pomodno, zatraži i nastavi po starom. Ne, mora biti žudnja srca, moraš dokazati da ti je stalo. E, svaki nalazi. Ali ljude ne spoznaju vrijednost istine i to čiste. Ne spoznaju opasnost u kojoj se nalaze obmanuti od strane đavla kroz njihove duhovne slijepe vođe, volimo te Isuse, kroz lažne doktrine koji su temelji svih kršćanskih crkava, pa su svi u opasnosti da propadnu po Mateju 15.14. I zato ne žude istinu. Ovo je mameći glas pastira. Ovo,
ovo i ovo. Ovo je mameći glas pastira. To je ljubav očeva koja ide za izgubljenom ovcom, koja ne vidi puta ili ne spoznaje sebe u grijehu i ne zna kako žive da iz smrti uđe u život. Nema drugog načina da se to stanje promijeni koje vodi u propast osim kroz poznaju, i zato istina. Zato je Isus rekao, zamisli, to je moćna izjava. Jedna od najmoćnijih koje ja znam, jer Isus govori, Ivan 18:37, ja sam se zato rodio i zato sam došao na svijet. Zamisli to. Moćna izjava da svjedočim za istinu. I tko je od istine, sluša moj glas. Volimo te Isuse. Hvala tebi Isuse. Isus kaže, ja sam put, istina i život. Isus je dakle utjelovljena istina. On je pokazano ispravno shvaćanje božanske ljubavi u djelo. Ja sam put i istina koja vodi u život. Nema drugog puta da se dođe k Otcu. Nema. Ivan 14:6. Nema. U meni se mudrost Božje ljubavi utjelovila, da vama koji ste slijepi i mudrost nemate u srcu, zato što je tamo tama zbog neljubavi, vidite izvan da možete slijediti kopirajući. Ivan 1:1. Hvala tebi Isuse. I 14. Jer riječ je Bog, Bog je ljubav, riječ je izražaj ljubavi prema nama, utjelovljena u Isusu, da nam pokaže put kako doći nazad k Bogu i sjediniti se s njime i ponovo u srcu čuti riječ koju sad malo njih čuje, ali kroz koje može govoriti drugima. Ovo je glas mamećeg papa, ovo je mameći glas pastira. Vratite se, vratite se nazad na stazu života. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Pazi. Dakle, u istinu ponovit ćemo ovo. Kaže vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata nego negdje drugdje preskače kradljivac i razbojnik, ali onaj tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On ovce zove, on svoje ovce zove imenom pa ih izvode. Ovo isto zanimljiv prevod duhovno, ali neću ulaziti u to. Samo ću dati ključne riječi da vam je što lakše shvatiti našu poduku, jer svaka ova riječ ima duhovno značenje. Recimo, ime nije ime nego kvaliteta. To znači da on podučava svakoga u skladu s njegovom kvalitetom, tako da se on može razviti da mu nije preteško, premalo, to je kao u škole. Zove ih po imenu, znači on ih podučava po kvaliteti, ali to nije naša tema, pa onda ćemo samo ključno. A kad sve svoje izvede, pred njima ide i ovce idu za njim, i ovce idu za njim jer poznaju njegov glas. E, to nam je tema. Ali za tuđincem, to je važno, tuđinac predstavlja neistinu, on predstavlja đava, on predstavlja ono što je strano principu ljubave, duhovno gledano. Tu ćemo se zadržati. Kako srce može prepoznat da je nešto od đavla, da je strano ljubave? Lako ako je u ljubavi. Lako. I neće ga slijediti. On kaže dođi, neće ga slijediti. Dođi tamo, neće ga slijediti. To je tuđinac. Ali to se može prepoznat samo iz ljubave. A da bi to prepoznao iz ljubavi, ljubav mora biti u tebi. A da bi bilo u tebi, moraš je živjeti. Hvala ti Isuse. Zato kaže, ja sam put. Prije nego ja sam istina. Hvala ti Isuse. Ali za tuđince ne idu, već bježe od njega, jer njegov glas ne poznaju. Srce im odbija poduku. Glas, poduka, glas, poduka, uputa. Hvala ti Isuse. Slušat Isusov glas je spoznat ga, pa ga priznat i onda vršit upute. Volimo ti Isuse. Jer srce prepoznaje u tome ljubavi. Zna da to jedino vodi k cilju, to je promjena te ljubavi nazad u izvorno savršenstvo ili daljnji rast u ljubavi. Ali zato volimo slike, je li tako? Jeste vi znali da ovo slika?
poredba je slika, usporedba. Ona nije pjesnička alegorija, kako neki misle, ili sad možete dodati još neke te mudre izraze tome, ali to nije to. To je jezik. To je kao da recimo u Španjolskoj imate riječ, primjerice, hvala tebi Isus, mar, što bi značilo more. To nikad ne može biti oblak. Ste razumjeli? To nikad ne može biti oblak, uvijek je more. E tako ovdje glas točno znači glas, duhovno gledano, ima svoj smisao. Znači nema slobodnog prevoda. Možeš ti nadodat nešto svoje, ali onda nije to mar. To je nešto drugo. Ovo je jezik, znači točno značenje je u slovu. I to prikazuje točno duhovnu kretnju, proces, odnos. I taj odnos je iznimno važan, zato on kaže uistinu, uistinu, to je dva puta amin. Ovo je iznimno važno, stoga pazite kako slušate da bi shvatile. Iznimno je važno. Isus im kaza tu poredbu, ali oni ne razumiješe. Zamisli to. Ja mislim da je tako skoro u svezi svega. Isus je nešto rekao ko i da nije rekao. Oni ne razumiješe što je rekao. E sad, u Meyerhoferovo pero, ovo je iz propovjedi, volimo te Isuse, dobar pastir, kaže u prvom odlomku, jučer smo to čitali, ali da samo naglasimo, ja hoću da razumijete. Najprije da ovo druga podtema, onda o čemu govori. Zaključili smo na osnovu prve slike da je kvaliteta očeve ljubave karakter, da ne odustaje, ne može. Opseg je da sve obuhvaća vječno, beskonačno. Ali kako poštovat slobodnu volju palog bića koje se Bogu usprotivilo i odbilo ga, a svejedno mu pomoć, mameći poziv. Ne može mu doći direktno sa silom ljubavi jer bi ga prisililo. On mu ukazuje put, on ga mami. Glas ne prisiljava nego mami, jel tako? Volimo te Isuse i zato se on objavljuje. Zato, e sad, na strani ovaca iznimno je važno prepoznat glas odakle dolazi. Iznimno je važno prepoznat glas odakle dolazi. Prepoznat onoga koji govori, slijedit ga. Jer hvala tebi Isuse, on jedini zna put. I dobro pazit, bit oprezan da nas protivnik, tuđinac ne obmane, jer on dolazi, on želi obmanut, on želi da mi ostanemo u njegove vlasti, u smrti, da on želi ukrast, ubiti i uništit po Ivanu 10.10. Dakle, ovo poglavlje primio Gottfried Meyerhofer, koji je 7 godina čuo riječ Božju u sebi, ili primao po unutarnjoj riječi, volimo te Isuse. Ovo poglavlje govori o istinskom vođi prema svjetlu istine, kao i o lažnim vođama koji tvrde da se samo putem njih dolazi do svjetla, dok su u stvari one same utjelovljenje mraka. To su u crkvi lažni učitelji, to jest oni učitelji koji predaju ono što su primili od drugih, a neistinito je, a nisu provjerili na ispravan način. Ponizili se i u žunji za istinu, molili da ih krst prosvijetli. I zato oni predaju ono što je neistinito, a to su crkvene doktrine. To su ubojice i to su kradljivce. Kradljivci vašeg duhovnog i ubojice vašeg duhovnog života. I o tome smo govorili na seminaru u Skopju i rekli smo da po izlasku 20 stihovi 13 do 16 oni krše 4 zapovjede. Volimo te i se ne ubi. Oni ubijaju preljub jer uzimaju slova, dodaju svoju ljubav i izbacuju ljubav koja je u slovu. Volimo te Isuse. I onda hvala tebi Isuse, ne ukradi, oni kradu duhovni život. I onda ne svjedoči lažno, oni svjedoče lažno jer tvrde da istina nešto što nije. I to je iznimno opasno. Ja hoću da svi koji slušaju bilo koje crkve meni ne vjeruju, nego da sve provjeravaju, pa tako i crkve u kojima se nalaze njihove doktrine. I to ne kod njih u crkvi, nego od njega koji je izvor istine, koji ih jedini može uvesti u istinu, ako je žude, kako je rekao i obećao Luki 11 stihovi 9 i 13, da će onog sina koji ga zatraži kruha
Hvala ti se on nahranit kruhom da mu neće dat kamen. Ako ga zatraži ribu, da će mu dat ribu, da mu neće dat zmiju. Ako ga zatraži jajce kuhano ili frigano, da će dobiti točno to, a da neće dobiti škorpiona. Jer hvala tebi Isuse, koji ga zaištu Duha Svetoga, oni će primiti Duha Svetoga ili Duha istine ili prosvjetljenje. Amen. Inače bi on bio lažac i zlikovac da ga dijete traži iskreno istinu koju mu je obećao dat po Ivanu 16:13, a on ga uvede u neistinu. Kakav bi to bio otac? Bio bi zlotvor, surađivao bi s đavlom. Stoga izgovora nema, greška je na vama i onima koji vode. I zbog toga ćete i oni ispaštati ako se nemarno odnosite prema onome što je najvažnije. Jer bez toga ne možete spoznat put koji vodi u život. Amen. Dakle, ovo poglavlje govori o istinskom vođi prema svjetlu istine, kao i o lažnim vođama koji tvrde da se samo putem njih dolazi do svjetla, dok su u stvari oni sami utjelovljenje mraka. Jer što je ovdje označeno kao lopovi ubojice, u duhovnom smislu predstavlja nastojanje da se ljudskoj duši ukrade ili čak uništi njezina duhovnost. To se događa kroz neistine, lažne doktrine. Lažne doktrine jednako neistine, jednako lažni proroci, jednako predstavljaju se da su ovce, dolaze u općem ruhu, ali su iznutra grabežljivi vuci. Matej 7:15, naglasak na 15, misao do 20. Jeste li razumijeli od koje je važnost da vi doista prepoznate glas dobrog pastira? Koliko je važno da vi imate ljubavi u srcu koja može osjetiti ljubav u riječima čiste istine, koje su izljev očinske ljubavi prema nama zemaljskoj djeci na putu propasti u velikoj opasnosti. Hvala ti Isuse. Pa onda kako, evo ja ću reći kako sam ja prepoznao očev glas. Što je to meni napravilo? Možete i vi, jer kaže dalje u istoj slici o lažnim prorocima, o stablima i plodovima i o trnju i o draču i o grožđu. Volimo te Isuse da možeš poznat po plodovima u svom životu kakav nauk slušaš. I nema greške, evo ja mogu po svom životu prepoznat da li je ili ne ovo očev glas i najčišća božanska istina. Dakle, knjižica broj, ovo je radna verzija 75, što je narandžasta knjižica u seriji broj 5. Uvijek je narandžasta broj 5. Ja sam dobri pastir, pa onda tri točkice. Moje ovce poznaju moj glas. Nova objava, objava 5863. Očev glas. Očev glas. Jer Isus nije govorio sam od sebe, Otac je govorio kroz njega. Otac je govorio kroz njega, znači ljubav se izražavala. Jer Otac je ljubav. To su riječi ljubave. I tu ljubav u riječi mogu osjetiti samo oni koji imaju ljubave. To znači mogu je osjetiti samo onoliko koliko imaju ljubave. Jer tko nema ljubavi, Oca ne poznaje. Po 1. Ivanovoj 4, stihovi 7 i 8. To su veličanstveni stihovi, njih toliko ne citiram, ali čekajte seminar u Osijeku. Tajna ljubavi, volimo te Isusa. Tko ostaje u ljubavi, ostaje u meni, ja u njemu, po evanđelju ljubavi 2 i 1. Ivanovoj 4. Pogled, neće li to biti veličanstven seminar? Ja mislim da hoće. Inače, po mnogima je evanđelje ljubavi 2 jedna od najboljih knjižica, ako ne i najbolja koju imamo. Ja bi je svrstao u prvih 5, ako mene pitate. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Dakle, objava 5863. Hvala tebi Isuse. Očev glas, Božja zaštita istine. Pazi, pazi. Sad govori o onome što čini kroz ove objave u onima koji su u njima prepoznali očev glas.
I onda postavlja izvanredno pitanje koje ću vam ja naglasiti, a ja ću vam odgovoriti, jer ovo meni govori, a moglo bi i tebi biti. Hvala ti Isuse, Očev glas i njegov direktni govor. Meni govori, može i tebe, ali ja znam za mene. Neprestano ćete biti podučavani od mene velikim slovom. Blizu vam je doneseno svjetlo istine. Vi čujete moju riječ i tako imate vidljivi dokaz mog prisustva i skrbi za vas. Ako je ovo njegova riječ, prilično je vidljiva. A možeš i skrb vidjeti jer te prilazi sve moguće kojega si odbacio i brzi za tvoj duševni, time vječni život ti govori riječi, hvala ti Isuse, kroz koje ti objašnjava zašto si tu i zašto si takav, koji je cilj i kako ga postići. Tko prepozna u ovome Očev glas, e onda vidi i prisutnost i skrb. Nije li tako? Iz vama ponuđenog, evo ga, pazi, vi možete primiti neograničenu snagu i milost. Ja evo primam sve više, od početka sve više. Hvala ti Isuse. I također možete ovu snagu i milost primjetno zamijetiti. Ja da, kako? I sazrijevati u spoznaji. To znači da sve bolje vidim, da je sve jasnije time da riječ koja govorim sve jasnija onima koji slušaju i sve prodornija. To svi vide. To je posljedica ovog. Ali sad ne gledamo ono što izlazi, nego ono zbog čega izlazi, a to je da je meni sve bolje, a to je zbog toga, jer to što se meni događa zbog ove riječi ili ti ga čiste istine, ja znam kako, pa znam, hvala ti sve čim se hrani. Jel' tako? Znam s čim se hrani. Znate, kad neko dođe i pokvari želudac i povraća, ima proljep, pita ga što si pojeo. Ne pita ga što je susjed pojeo. E tako i ovdje, ste razumjeli? Dobro, volimo te Isusa. I također možete ovu snagu i milost primjetno zamijetiti i sazrijevati u spoznaju. Zašto? Pa upliv božanskog duha je upliv snage i svjetlosti. I kad te to dotakne i kad se to upija u tvoju dušu ili kad ti to apsorbiraš i to tebe apsorbira, ti si što? Pa sve više u snazi, sve više u svijetu. Ja jesam. Ja jesam. Ja sam sve bolji. To je zbog ovog, čisto da znate. Sad govorim o sebi, ali dajem sliku i za vas. Dostupno je vam. Hvala ti Isuse. Dobro, vama je dostupno znanje koje vam pomaže uspostaviti vezu s vašim nebeskim ocem. Volimo te Isuse, tatko moje. Do tad oni misle, Bogi u strahu su, dršću. I đavli vjeruju u Boga i dršću. To mi je izvrsna slika za crkve. Đavli vjeruju u Boga i dršću. Jakovljeva 2.19. I đavli vjeruju u Boga i dršću. Ja ne dršćem, hvala ti Isuse, nego skačem od radosti jer poznajem Oca koji me ljubi zbog čiste istine. Zbog čiste. Ja znam da je ovo će glas. Ti kako hoćeš. Ovo sve važi za mene. Vama je dostupno znanje koje vam pomaže uspostavi vezu s vašim nebeskim ocem. Vi znate koja je to veza, ljubav. A ovo otklanja i strah. Jer kad promijeniš Boga u oca, nema straha više. Spoznaš da te beskrajno ljubi, da prokletstva nema, da sve čini da te vrati. Čitaj uvodnu riječ za knjigu Bog je ljubav, koju sam ja izbacio iz svog srca kao hvala ti njemu i volim te. Pa da vidite što je to u meni napravilo i kako ga ja spoznajem doista kao oca. I koja je to promjena u duše. Jer evo hvala tebi Isuse na pjesmi Tatko moj koja je izašla iz srca našeg Tihea, došla s neba kad je on isto spozna, to te jednostavno mora oduševiti. To je tolika promjena kad ti spoznaš Oca nebeskog. Ti moraš zapjevati. E to je zbog čiste istine. On isto hvala ti se prilično čita i okolo juri i traži i nije našao i volimo te Isuse i zamisli, toliko godina je truda i nisi spoznao Oca. I onda jedno predavanje, Oče naši, Tatko moj, nebesen.
Hvala ti Isuse, ja bi sad počeo plakat kad se toga sjetim. Hvala tebi Isuse. Pak se vraćam kraj tebe, tatko moj, nebesen. Pak se vraćam kraj tebe. To je zbog čiste istine. O, jadnili su oni koji nisu spoznali Oca. Siročići. Siročići. Imaćemo po temu na seminaru. To je Ivan 14.8. Ja vas neću ostaviti neutješne ili siročiće. Primite k znanju vi svi u crkvama koji zazivate Boga i držćete i đavle to čine. Ali Oca koga nije spoznao, taj je dijete bez roditelja. Siročić. Nije li to tužno stanje? Ja mislim da jeste. I također možete ovu snagu i milost primjetno zamijetiti i sazrijevati u spoznaji. Vama je dostupno znanje koje vam pomaže uspostaviti vezu sa vašim nebeskim Ocem, pazi, kojemu sad svjesno stremite i nastojite ispuni njegovu volju. Da, amen. Svjesno, nesvjesno. Ja znam točno gdje idem i želim doći točno kako i ona reče u svjedočanstvu. Da, amen. Znam gdje idem i želim tamo stići. I činim sve da stignem. Život sam uredio s time u skladu. Zbog čiste istine. U kojoj sam prepoznao Oca i njegov glas i svog pastira nebeskog. I to Isusa Krista i slijedim ga ili vršim njegove upute. Amen. To znači slijediti, spoznat ga, priznat ga i pratit upute. Pazi, dovođenje moje riječi. Ovo je po tema, moje ovce poznaju moj glas. Izaziva vaš duhovni razvoj. Kod mene da, ja po plodovima, evo ja se samo okrenem, ne moram čak ni predaleko. Jer kad se okrenem predaleko, hvala ti se, brzo se vratim, ovamo ne da mi se gledat. Ali evo godinu dana unazad, o Isuse moj dobri, razvoj se može uočiti. I to je opet zbog čiste istine. Dovođenje moje riječi izaziva vaš duhovni razvoj. Podstaknuti ste da djelujete u ljubavi. Ja jesam sve više, sve bolje, sve silnije. Sve hvala ti iskrenije i dublje. Ja djelujem u ljubavi. I duh u vama sad može postati učinkovit. I jest hvala ti. Darovi, plodovi, volimo te Isuse. Hvala tebi Isuse, sve se raste, sve se širi. I ja sam nekako sklon pomisliti da ovo nije samo za mene. Što vi mislite? Sad nemojte reći što mislite, to je samo retoričko ili profilaktičko pitanje, to je da vam bude jasno da je to tako, amen. Morate misliti, pazi, ja mislim, ovo ko da meni govori? Pa on kaže, ja ovce pozivam po imenu, to on zna točno što mi mora reći. Morate misliti na sve ovo, ja mislim. I sad se upita, to evo pitanje, sad je pitanje. Znači, morate misliti na sve ovo, pazi. I sad se upita, da li biste bez dovođenja moje riječi, govori o čisto istine, za ove koji još nisu shvatili, došli na isti stupanj vašeg razvoja? Sasvim izvjesno ne. Odgovor je vrlo jednostavan i potvrđuje, hvala ti Isuse, da ta riječ od njega. Morate mislit na sve ovo i sad se upitat, da li biste bez dovođenja moje riječi, meni govori, došli na isti stupanj vašeg razvoja, da li biste bez moje riječi u ovom obliku, u ovom kojem otvoreno, jasno, ne u ovom zagonetke slike koje nitko ne razumije. Ovo je Ivan 16.25, otvoreno ću vam navješćiva što se tiče Oca, nas, međuodnosa, ljubavi, cilja, putovanja do cilja, otvoreno. U ovom obliku, ne. Ne. Još bi vam se mantalo u glavi svaki put kad idete moliti, jer ne znate kome se moliti, jer imate trojstvo i onda još 3000 razno raznih čudnovati likova, hvala ti koji se umeću, nameću. Svaka molitva bi bila vrtoglavica, volimo te Isuse, da ne kažem idolopoklonstvo, za početak, hvala ti Isuse.
I da li u ovom obliku, i da li biste bez moje riječi u ovom obliku uspostavili tako srdačnu, iskrenu povezanost sa mnom? Nikako. Nikako. I da li biste došli do sasvim iste spoznaje koja je sad vaša vlastita? Nikako. Što znači moja vlastita? To znači da mi je živa. I kad je ja izgovaram, vama je živa. To znači moja vlastita. Volimo te, Isuse. Da li bi ja došao do toga bez ove čiste istine, što je glas dobrog pastira? Pa nikako. A nećeš ni ti, prijatelju. Volimo te, Isuse. Očigledno sam primio sebe, vas koji ste bili voljni mene slušat. Povjerio sam vam plan spasenja od vječnosti. Jer mi znamo što oni ne znaju. Oni kreću od Adama, iz krivog gledišta, bez poznavanja slikovnog jezika, nepreporođenim duhom, i potpadaju pod obmane čim krenu. Ovo je cijela slika. Znači, pazi, očigledno sam primio vas koji ste bili voljni mene slušat, povjerio sam vam plan spasenja od vječnosti. To oni ne znaju, meni je to živo i zato ga mogu živo prenijeti. I dao sam vam objašnjenja u objavama koja sad možete razumjeti, jer mnogi ne razumiju i kad čuju. A to ne možemo ako nas On nije uzeo k sebi i ako nas putem svog duha iznutra ne prosvjetljuje u svezi objavljenog, što je bilo jasno rečeno na seminaru u Skoplju, pa dodaje, jer sam osvjetlio vaš duh i jer ste bili voljni, ja jesam, prihvatit moje pouke. Ja jesam. Govorio sam vama zato što ste se otvorili i bili moji voljni slušatelji, ja jesam. I ja sam vam obznanio moj plan spasenja od vječnosti. Meni govori. Jer mene je ovo jasno po njegovom duhu. I ja shvaćam, i dio je mene i može djelovat kroz mene i predava drugima. To vam je cijeli proces. I zato sam ja glas pastira. Jer je meni živo, moje je i ja želim predat dalje, i onda je to živo onima koji slušaju. Ali ne bi moglo biti da ja nisam prošao ovaj proces. Stoga meni ovo jest njegov glas. Jeste razumjeli? Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Volimo te, Isuse, i hvala tebi, Isuse. Ovo je pod tema koja je meni bliska. Moje ovce poznaju moj glas. Hvala tebi, Isuse, što nisi šutio. Hvala tebi, Isuse, što ideš za svakom izgubljenom ovcom, što je mamiš neprestano. Tva riječ je glas mamećeg pastira. O Isuse, moja molitva da izgubljene ovce zableje, to znači da spoznaju svoje stanje i da, hvala te, Isuse, potraže gdje je taj pastir koji traži, da mu otvore srce tako da ga pozovu. Volimo te, Isuse. Dakle, govorio sam vama zato što ste otvorili, što ste se otvorili i bili moji voljni slušatelji. I ja, velikim slovom, sam vam obznanio moj plan spasenja od vječnosti. Crkve ga ne znaju, jer da ga znaju ne bi vjerovali u vječno prokletstvo. To znači da oni ne čuju njegov glas, jer njegov glas uvijek isto objavljuje. Jel razumijete ovo? Volimo te, Isuse, i zato oni ne čuju kad im se objavi, bilo ovako, bilo pisanom riječu, kad im se dostavi u bilo kojem obliku, na web stranici ili u knjižici ili kako god, njima to ne odzvanja u srcu, jer nemaju ljubavi, kao što je jučer bilo rečeno, a i danas ćemo objasniti u ovome što slijedi. Zašto ne prepoznaju? Jer je kriva ljubav u srcu. Jer ova riječ dolazi iz kraljevstva koje nije zemaljsko. Jer Ivan 18.36 kaže, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta.
A onda kaže, ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu, tko od istine sluša moj glas. To je riječ iz nebeskog kraljestva koju ne mogu primiti oni koji ljube zemaljsko kraljestvo, kojima su ljubav prema sebi i svijetu, prema materiji i tijelu, i zato to njima ne znači ništa i zato oni nisu njegove ovce. O tome je današnja tema u nastavku, pa se privežite, dobro. Ja sam vam obznanio moj plan spasenja od vječnosti. Slušaj sad ovo. Tko je moj, također zna tko mu govori. Ja znam. Tko je moj, također zna tko mu govori. Jer moje ovce prepoznaju moj. Ali ne mogu govoriti tako jasno da ga svi ljudi moraju prepoznati. Jer moja mudrost i ljubav ne dozvoljavaju da moja stvorenja budu prisiljena na vjeru u ove riječi. Zato kroz čovjeka govori. I sad je na vama. Kroz čovjeka ovako ili kroz čovjeka ovako? Kroz čovjeka. Berta Dude je pisala. Ste zaboravili? Hvala ti, Isus. A pazi ga sad. Ali jedno uvijek iznova ističem. Ja ne dozvoljavam da hodaju u zablude oni koji žude istinu. Ljudi ne žude. I daje moga duha, to je Luka, volimo te Isuse, 11:9-13. Sad smo ga citirali, sjećate se, kruh, kamen, volimo te Isusa, ribica, zmija, jajce, škorpion, Duh Sveti, onima koji ga ištu. I daje moga duha onima koji ga traže od mene. Međutim, ova molitva, što za istinom, mora biti meni upravljena u duhu i u istine. Čovjek mora u najdubljoj nutrini željet biti upućen u istinu. I ovu istinu od mene, kao vječne istine, žudjet u poniznosti. Ali ljudi neće. Jakovljeva 1.21 kaže da moramo primiti riječ koja od njega u svoj poniznosti i koja ima moć spasiti naše duše od zloća i nečistoća. Ali ljudi nesvjesno, nadsvjesno, zbog zla u njima i vlasti đavola, bježe od svjetla i to razotkriva zla djela koja ne žele promijeniti, žele ostati u svom zlom životu i zadovoljava svoje krive požude i bježe od svjetla i zato ne žude, jer podsvjesno znaju da bi žudnja značila smrt za njih. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, po Ivanu 3:19-21 i Mateju, volimo te Isuse, 10:39 i Mateju 16:25, gdje kaže tko hoće sačuvati ovaj svoj život izgubit će ga. Čovjek mora u najdubljoj nutrini željet bit upućen u istinu i ovu istinu od mene kao vječne istine žudjet u poniznosti. E onda mu je također zajamčeno, to znači osigurano, dostavljanje istine. To znači dobit će u srcu ili će prepoznat kad dođe izvan. Isto je. Ja ne dozvoljavam da sad, nakon ove iskrene molitve, zemaljsko dijete bude uvedeno u zabludu i prevareno kroz snage koje su nesklone istine. Ovo je duhovno tumačenje riječi iz Luke 11:9-13, gdje kaže, koji od vas zemaljskih roditelja, ako ga dijete zaište kruha, će mu dati kamen, ako ga zaište ribu, će mu dati zmiju, ako ga zaište jaje, će mu dati škorpiona. Ako vi zli znate svoju djecu darivati dobrim darovima, koliko će više vaš nebeski Otac dati Duha Svetoga, što je duh istine, prosvjetljenje. Volimo te Isuse, onima koji ga zaištu. Kakav bi to bio Otac da im da zabludo? Zlikovac. Surađivo bi sa đavlom. Moj plan od vječnosti je neoborivo postojan. A u skladu s ovim planom uvijek su i predviđanja mojih vidjelaca i proroka koji u moje ime proglašavaju ljudima ono što sam ja odlučio od vječnosti. Volimo te Isuse, to sad govori o kraju. Kad bi ljudi bili u duhu, onda bi bili usklađeni s objavama, onda bi znali zašto kraj mora doći za dobrobit cijelog stvaranja. Ali nisu. Hvala tebi Isuse, kao vidjeoce i proroke treba priznati jedino one u kojima može djelovati moj duh. Jer oni izgovaraju samo ono što u sebi čuju izravno od mene samoga.
a njima sam stalno objavljiva isto, jer moja je riječ vječno nepromjenjiva. Ali misli onih koji su je čule, što? Riječ. Riječ, i onda čuješ, pa imaš misli, tvoj život dolazi u kontakt i to daje tebi doživljaj koji ovisi o tvom životu. Ste razumijeli? Znači, može doći čista istina i onda se u tebi izokrene zbog tvog života. Ali misli onih koji su je čuli, što? Riječ, su zbrkane. To znači zamućene ili zapletene, zbunjene. Čim nisu način života uskladili s mojom voljom, to znači čim ne žive ljubav, oni nisu prepoznali moj glas. Znači, osoba koja ne živi ljubav, koju je Isus primjerom pokazuje i propovijeda, ne može prepoznati ljubav u njegovoj riječi koja poziva na tu promjenu. On ne želi to čuti, jer zna nesvjesno da to znači smrt za njegov život, za sve užitke koji hrane takvu nepreporođenu dušu. Oni nisu prepoznali moj glas. Danas objašnjavamo zašto nisu prepoznali glas. Jer oni nisu bili moje ovce koje slijede svog pastira na svim njegovim putevima. Toga ćemo se dotaknuti u drugoj objavi. Što znači slijediti pastira? I što su putevi? Jer svatko tko se na zemlji mijenja sukladno moje volje, u sebi čuje isti glas. Nema dva sveta duha. Pa jedan objavljuje jedno, drugi objavljuje drugo. Jedan jedini sveti duh. U sebi čuje isti glas, iako u obliku misli i ovome njegovo razmišljanje ide u potpuno istom smjeru sa mojom riječju koju u sebi čuju vidioci i proroci. Isti duh kroz njih govori i isti duh kroz njih objašnjava ono što su ovi čuli, primili, predali. Za mene bi bilo uistinu moguće sva razmišljanja jednako usmjeriti, ali nije u mojem planu od vječnosti da ja dovedem moja stvorenja do savršenstva, nego da oni moraju sami sebe usavršavati. Znači, poštuje se slobodna volja. A to uključuje da kroz ljubav u sebe dovedu do buđenja duh koji uređuje njihovo razmišljanje i vodi ih do cilja. Ajmo s početka. A to uključuje da kroz ljubav u sebe dovedu do buđenja duh koji uređuje njihovo razmišljanje i vodi ih do cilja. To je jasan put, život ljubavi, istina koji ih onda iznutra uvodi istinu i onda dolazi do cilja, što je život koji u Otcu postao jedno s Otcem. Jeste razumjeli to? To smo objašnjavali u Mostaru. Ajmo iz početka. Za mene bi bilo uistinu moguće sva razmišljanja, znači svih ljudi, jednako usmjeriti, ali nije u mojem planu od vječnosti da ja dovedem moja stvorenja do savršenstva, da ja usilim u savršenstvo. Onda bi bili mašine. Nego oni moraju sami sebe usavršavati. To znači u ljubavi se usavršiti, očistiti od svega Bogu protivnog i tako sazriti. A to uključuje da kroz ljubav u sebi dovedu do buđenja duh koji uređuje njihovo razmišljanje i vodi ih do cilja. A ovome treba pomoć moja riječ. To je njegov glas. Koja međutim može biti prenesena svim ljudima jedino kroz čovjeka probuđenog duha. Evo ga. U tome pomaže moja riječ. Koja međutim može biti prenesena svim ljudima jedino kroz čovjeka probuđena duha. Recimo ovdje, Bertu Dude. Da li, što? Slobodna volja, provjeri. Pomoli se, žudi. Ja osobno se otkrivam svim ljudima i to tako očigledno da mogu biti prepoznat kao izvor objava.
ali uvijek samo od onih koji su dobre volje i koji žude biti u čisto istine. Žude, mole. Pazi ovo sad, nastavak od juče, a most prema sljedećoj objavi za danas. Čim se sumnja u ove moje objave, duh je zatamnjen i zamućen. Ovo vam je amen. Čim se sumnja u ove moje objave, to znači da je duh onog čovjeka u kojem je sumnja zatamnjen i zamućen. Očev glas, ja kažem tad, kod onog koji sumnja, što to pokazuje, pa nastavljam, nije prepoznat. Jer ja dodajem da je prepoznat, ne bi bila sumnja. Zašto? Jer ga zaglušuje jedan drugi glas. I jer je više cijenjen ovaj glas koji je od svijeta, od kraljevstva mog protivnika. Čisto da znate što navire u čovjeku i očituje se kao sumnja i otpor prema riječi ljubavi očeve. Ljubav od đavla, što je ljubav prema sebi i svijetu, ona zatvara uši. To je ono što kaže u pismu, zmija u Jobu, zmija im je zaštopala uši. Ponovit ću, jer je važno i uvod je za sljedeću objavu i da razumijemo zašto ljudi ne prepoznaju ovaj tako jednostavan, čist glas ljubavi. Zato što su ne ljubavi, ti koji nisu u ljubavi, nisu ovce njegovog stada ljubave. Ovo te razotkriva, što god ti mislio. Čim se sumnja u ove moje objave, duh je zatamnjen i zamućen. Očev glas nije prepoznat, jer ga zaglušuje jedan drugi glas. I jer je više cijenjen ovaj glas, koji je od svijeta, od kraljevstva moga protivnika. Nadglasava i radije je slušan. Zašto? Jer obećava zemaljsko, ljudsko, dok čista istina, očev glas, proglašava i objavljuje ono što treba služiti za spasenje čovjeka. A mi znamo sad već da je to jednako smrti našeg starog prirodnog čovjeka. Hvala ti Isuse, amen. Nastavit ćemo još jednu objavu. Krasno se veže objava 5865, što je objava broj iza. Znači jedan je broj između i onda iza. Ova je bila 5863, ova 5865. Tako da možemo računati da je ovo baš direktni nastavak, jer on nikad direktno skoro ne nastavlja. Kaže dva različita svijeta, misli se na nebesko kraljestvo i kraljestvo đavla ili kraljestvo ovog svijeta. Znate da Isus kaže moje kraljestvo nije od ovog svijeta. Pa onda kaže moja riječ dolazi iz onog kraljestva, da vas iz ovog kraljestva povede u ono kraljestvo. Ali nije od ovog kraljestva, od ovog kraljestva je đavolje i njegova riječ. Kaže zemlja i duhovno kraljevstvo su dva različita svijeta. Što god vi mislili. A stanovnici zemlje, to su oni što su odozdo pripadne zemlje, po Ivanu 8.23. će rijetko imati razumijevanje za ono što im prodire iz duhovnog kraljevstva u obliku božanske riječi. Rijetko će imati razumijevanje za duhovno znanje koje im je preneseno iz duhovnog kraljevstva. Ali ovdje vrijedi moja riječ, moje ovce poznaju moj glas. Evo ga,
to je samo jedno malo stado. Ja sam pogledao, to je 1 Petrova 3.20, odmah nakon 1 Petrove 3.19, gdje govori da Isus u duhu sišao onima u tamnici propojeda koji su bili nepokorni u doba Noje, kad je samo nekoliko, kaže Jeruzalemska, a Šarić kaže samo malo, 8 duša bilo spašeno. Ja hoću da vi razumijete da malo znači malo, da to znači manje nego vi mislite o malo. Ste razumjeli? Znači, kaže malo, samo 8 duša, to je prilično malo. Sve drugo je bilo potopljeno prema onome što Biblija objavljuje. Mi znamo, hvala ti Isuse, da nije bio cijeli svijet potopljen, nego Euroazija koja je bila u idolopoklonstvu, i hvala ti Isuse. Ali dobro, u svakom slučaju 8 duša, to je prilično malo, jel tako? Vi što kaže, hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dok je gradio korablju koju se spasilo vodom malo, to jest 8 duša. To vam je prilično malo. Kenneth Hagin se baš bio iznenadio kad ga Isus pitao, how many is few? On se baš zbunio, kaže, do me niko nije pitao. Koliko je malo? Kaže on, pa ne znam, ono, sigurno nije puno. Da li, koliko je malo? Pa on kaže, ne znam, sigurno nije puno. To je samo jedno malo stado. Koliko malo? Pa sigurno nije veliko. Čiji sam pastir ja osobno? Koji su spoznali, priznali i doista slijede Isusa. To znači poznat glas i iza njim. Spoznali, priznali, odlučili i slijede ga. To znači mijenjaju se u ljubav koju on pokazao. Malo stado. Koliko malo? Pa nije sigurno veliko. Biblija kaže da je 8 duša u kategoriji malo. To znači malo, jako malo. To je samo jedno malo stado čiji sam pastir ja osobno. Evo ga opet. Samo je mala skupina onih koji mogu biti ubrojeni u moje. Evo ga opet. Samo je malo ljudi koji su u živoj vezi sa mnom. O toj živoj vezi ćemo govoriti na seminaru u Osijeku, jer je tamo ta veza naglašena kroz 1 Ivanovu 4.16, koja glasi ovako: mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama, ljubav, i povjerovali ljubavi. Volimo te Isuse, jer Bog je ljubav, i tko živi u toj ljubavi od Boga koju smo upoznali i povjerovali, živi u Bogu koji je ta ljubav, i Bog kroz tu ljubav živi u njemu, i to je sjedinjenje. Ta ljubav je objašnjena slikovno u 1 Ivanovoj 3.16, pa onda spuštena do svakodnevnog života, 17. i 18. stih, i ocrtana je žrtvom na križu. Jako, jako malo. Samo je malo ljudi koji su u živoj vezi sa mnom, u kojima ne govore samo usta, nego također i srce, kad se oni mole. Samo je malo, evo ga, evo, on pravo rekao 4 puta za redom da je samo malo. Ja mislim da jest, volimo te Isuse. Samo je malo ljudi koji imaju živu vjeru. Kaže on u Luki 18.8, a kad dođe sin čovječi, hoće li naći vjere na zemlji? Nije rekao samo u Hrvatskoj, ili volimo te Isuse u Americi, na zemlji. Odgovor je ne. Samo je malo ljudi koji imaju živu vjeru, u čijem sam životu ja na prvom mjestu. E, meni je Isus na prvom mjestu. Baš onako skroz na prvom mjestu. Da se vidi da je na prvom mjestu. Ja vidim da većini nije.
bez obzira što oni govore. U čijem sam životu ja na prvo mjesto? I onima, kojima, pa ovima koje je upravo spomenuo, živa vjera kojima on na prvo mjesto, ja također mogu biti pravi otac. Koje te, živa vjera kojima na prvo mjesto, ja kao moju djecu mogu opskrbiti darovima koji im pokazuju moju ljubav. Jer on želi da ljubav se neprestano daje, ali ne može na silu zbog slobodne volje i otpora na strani oni kojima se želi dati, ali koji imaju slobodnu volju i odbili su ljubav koja daje darove, jer milost je ljubavni dar, nezaslužena dobrota. Dobrota koju nismo zaslužili, ali ljubav ti je želi dati, ali mora poštovati slobodnu volju i ona može kucati, a ti je nećeš osjetiti jer si u otporu. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse na ovoj čistoj istine. Većina ljudi mi je daleko i kad ja također i njima govorim, moj glas ih ne dotiče. Što ih ne dotiče? Ljubav ne osjećaju. Znaš da neko kaže ganulo ga je ili ti, taklo me je. Ako te ovo ne takne, to govori puno o tvom srcu. O tome govori. Ovo je mjerilo kvalitete tvog srca. Ovo ti broji otkuca je srca. Većina ljudi mi je daleko i kad ja također i njima govorim, moj glas ih ne dotiče. U mojim riječima oni ne prepoznaju glas dobrog pastira. Kojeg pastira? Sjećate se onog? Ljubavi koja ne odostaje, ne prestaje, ne umanjuje se, seže do vječnost, žrtvuje se. Jer vi mislite da oni prepoznaju? Pa da to prepoznamo bez kakuta od radosti, hvala ti se dok Isus ne dođe. Ne bi to njemu bio još jedan od glasova u danu. Znaš, čuo sam se s mamom, malo sam gledao seriju, pa sam pričao s prijateljem, pa smo bili na kavi i onda sam jednu objavu pročitao u istoj kategoriji. Isto me dojmilo, malo više su me prijatelji dojmili. I onda ti misli da ih je objava takla. Ne, nije te takla. Većina ljudi mi je daleko i kad ja također i njima govorim, moj glas ih ne dotiče. U mojim riječima, naglasak na mojim, oni ne prepoznaju glas dobrog pastira koji ih poziva da ga slijede. Što? Vratite mi se. Da ne propadnete. Ljubav je taj dobar pastir. Oni hodaju svojim putem. E to objašnjava Izaju 53.6. Svi smo mi kao ovce lutali. Svaki je svojim putem hodio. Što to znači? Pa nisi živio u ljubavi. I zato grijeh, avon, grijeh, kazna, posljedica grijeha. On je svalio na nje, avon na sviju. Hebrejska riječ na to mjesto. Inače prevode bezakonje, ali to je djelomično dobar prijevod, jer puninu ne možeš smjestiti u jednu riječ. Oni hodaju svojim putem, oni su jedino na zemlji i ne uspostavljaju nikakav kontakt sa duhovnim kraljevstvom, odakle bi mogli izvući velike blagoslove za njihovu dušu. Međutim, evo ga, kao što su različita, evo ga opet, dva svijeta, različita, nema tri svijeta, uočite. Ja hoću da mi uočimo da su uvijek dva ili jedno, nema nesvrstani. Međutim, kao što su različita dva svijeta, zemlja, to je svijet ili vlasništvo ili kraljevstvo protivnika đavla, kaže sav svijet je pod zlim, to znači da on vlada, 1 Ivanova 5.19, kaže da on gospodar ovog svijeta, 2 Korinčanima 4.3, volimo te Isusa. Zemlja i duhovno kraljevstvo, tako su također različiti ljudi. Pazi sad, kako on uočava da nema nesvrstanih, a pripadaju jednom od ova dva kraljevstva. Znači, ako ti nisi zainteresiran za Kristovo kraljevstvo, ti si u đavlovom kraljestvu. Bez ova što ti ne želiš biti u njegovom kraljestvu i nisi svjesno u njegovom kraljestvu, ipak si u njegovom kraljestvu. Ste razumjeli ovo?
Meni se ovo sviđa. Međutim, kao što su različita dva svijeta, zemlja i duhovno kraljevstvo, tako su također različiti ljudi, a pripadaju jednom od ova dva kraljevstva. I zato će moja riječ biti saslušana uvijek jedino od onih koji čuju poziv njihovog pastira, koji su moji, ili od onih koji su još uvijek neodlučni kojem kraljevstvu bi se trebali okrenuti. Oni čuju moj poziv i čute ga kao primamljivi zov kojim se osjećaju privučeni. Moj poziv, evo ga, sad spaja sa ovime što stalno naučavamo. Moj poziv ostaje uvijek i zauvijek isti, slijedite me. Jer kad on kaže poznaju moj glas i slijede me, to isto kao i slijedite me. Nije to neka druga poruka od slijedite me. Samo je slika korištena, učimo koga slijedimo i kako ga slijedimo i tko su oni koji ga slijede i koji su prepoznali njegov glas i što to znači. Moj poziv ostaje uvijek i zauvijek isti. Slijedite me. Jer samo je jedan put koji vodi do cilja, kojim sve moje ovčice moraju ići. Put ljubavi. I evo nas na istome. I tko ide ovim putem, pripada mojima. I on slijedi svog pastira, koji ga pastir uistinu vodi do zavičajne štale. Zavičaj je rod na gruda, očin skakuće. Koji ga ne izručuje njegovom neprijatelju, koji ga štiti, ako će neprijatelj provaliti u stado da ga rastjera. A ovaj neprijatelj će učiniti sve da mi preotme moje ovčice. To je onaj ričući lav koji ide uokolo i gleda koga da proždre, volimo te Isuse, kroz neistinu. Kroz ovaj svijet, kroz kojeg mami nestalne duše i slabe duše, kroz krive ljubavi i veže ih za svijet, kroz njihove žudnje, što je ujedno i okov koji povlači nazad u bezdan. To je taj ričući lav iz 1. Petrova 5.8. A ovaj neprijatelj će učiniti sve da mi preotme moje ovčice, da obmane, da te skrene s puta. Pa će mu dogledno vrijeme imati seminar na tu temu, o našem protivniku, đavlu, koji ide uokolo kao ričući lav i gleda koga da prožme iz 1. Petrova 5.8 i njegovom prerušavanju anđela svjetlosti da te obmane, po drugim Korinčanima 11.14. Hvala ti Isuse. Jer mi na svjetlu čiste istine možemo njega razotkriti, znat koji su njegovi naumi, po drugim Korinčanima 2.11, nije li to veličanstveno? A moj neprijatelj će učiniti sve da mi preuzme moje ovčice, prići će kao prerušeni vuk. To su, znate, čuvajte se lažnih proroka koji vam dolazi u općem odjelu, su unutra grabežljivi vuci. Znači, proroci predstavljaju se da su sluge, da vas vode Kristu, ali vas ne vode. Nije im Kristov interes na srcu, nego vlastiti interes. To su vuci. Prići će kao prerušeni vuk među moje ovčice i također će ih nastojat namamit da bi ih potom nemilosrdno rastrgnuo i izložio ih vječnoj smrti. Ali moje ovce poznaju moj glas i ostaju s onim kojega prepoznaju kao njihovog dobrog pastira. I jedino tuđe ovce će se dopustiti zavesti od njega. Što to znači? Pa ako je nemaju ljubavi, nema ovaca, nema vuka, nema kvalitete. Tuđinca ne sluša, ne prima ne ljubav, onaj koji ima ljubav, jer mu je to strano, tuđe mu je. Nije njegovo. Je li tako? Hvala tebi Isus. Ko recimo ljubi Isusa, spoznaje Isusa, to je prva zapovijed, spoznaje Isusa kao jedinog gospodara i Boga i ljubi ga svom dušom, srcem, umom i tijelom, on prepoznaje vuka i lažnog proroka, grabežljivog u marijanskom kršćanstvu. Njemu to srce ne može pojmiti jer mu to oduzima ljubav od Isusa. Ste razumjeli?
To vam je znači, ne može, on ne ide za tuđincom, neće ići. Neće. A ovi drugi ne prepoznaju, samo zato što nemaju ljubavi. Ne ljube Isusa. Jer tko ga ljubi, ne može ga dijeliti. Znate, ljubav vi znate, žene baš ne bi dijelili muža sa cijelim susjedstvom, je li tako? Da li on je dobar čovjek, ovaj drugi, susjed drugi s lijeve strane? Super, što to ima veze s mojim mužem? Je li tako ili nije tako? Volimo te Isuse, stoga ga dijele ili ljubav dijele samo oni koji ga ne ljube ispravno. Ali moje ovce poznaju moj glas i ostaju s onim kojega prepoznaju kao njihovog dobrog pastira. I jedino tuđe ovce će se dopustiti zavest od njega, ukoliko ih moj primamljivi zov ne dotakne jače i ne natiska prema mene. Zato podižu glas njegovi sluge, tako da ih primim u moje stado i zaštitim od neprijatelja. Moj glas zaista zvuči glasno i razgovjetno, i moj primamljivi poziv prodire posvuda, da nitko ne može reći da ga nije nikad čuo. Ali sam oni koji su dobre volje čuju ga i prepoznaju kao ljubavni poziv oca njegovoj djeci i slijede ga. Samo oni koji imaju u sebi ljubavi, prepoznaju ljubavi, žude ljubavi, streme promjenu u ljubav. Na koju Isus, Otac u Isusu stalno poziva, slijedite me ili ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. A kako je put još uzak, ja im prethodim i vodim moje vlastite, to su oni koji pripadaju njemu, sigurne i neozlijeđene do cilja. I svaki koji čuje moj glas, slijedi me, tako da se on ubraja u moje vlastite. I svaki koji čuje moj glas, slijedi me, tako da se on ubraja u moje vlastite. Što znači čuje? Percipira istinu. Što znači slijedi? Vrši tu istinu. Nema ovce, nema pastira, nema vuka. Čuje, to znači vidi. Vidi da je to istina, jer mu je srce u ljubavi i srca mu izvire svjetlo koje to prepoznaje. Što znači slijedi ga? To znači živi po upute. I svaki koji čuje moj glas, slijedi me, tako da se on ubraja u moje vlastite. Ali to nije glas svijeta, nego se razliježe iz duhovnog kraljevstva. I stoga također dotiče jedino moje, koji streme tom kraljevstvu i njegovoj pravednosti. Amen. Jesmo ga danas. Isuse, hvala te. Isuse, hvala te. Amen. Hvala te, Isuse, na ovoj riječi. Amen.